U Europskoj uniji svake godine oko 450 tisuća poduzeća s oko 2 milijuna zaposlenih prolazi kroz proces prijenosa poslovanja. Isto tako, samo 30% obiteljskih poduzeća preživi prijenos poslovanja na drugu generaciju. Pitanje prijenosa poslovanja posebno je naglašeno u obiteljskim poduzećima zbog uključenosti većeg broja članova obitelji, kako u vlasništvo, tako i u upravljanje poduzeća. Ne treba zanemariti i da je svako poduzeće jedinstveno, odnosno da su priče sama za sebe. Mnoge tvrtke koje krenu u prijenos poslovanja svjesne su da ne mogu to odraditi sami. S transformacijom poslovanja u riječkoj tvrtki Alarma Automatika započeli su još 2007. i to je proces koji još uvijek traje. Sve počinje pripremom tog osnivača, poduzetnika u glavi. On mora odlučiti da želi u stvari izvršiti transformaciju tvrtke i izvršiti prijenos primarno početno upravljanja, a kasnije možda i vlasništva. Znači, to je jedan složen proces koji traži, znači, angažman ne samo, znači, vlasnika firme, nego i zaposlenika, a vjerojatno traži i pomoć vanjskih konzultanata. Prema podacima Business Transfer Barometra, u Hrvatskoj je prijenos poslovanja gorući problem za više od 16.000 malih i srednjih poduzeća, čiji su vlasnici stariji od 55 godina. Među njima 92% je onih koji su ujedno i osnivači poduzeća, odnosno poduzetnici prve generacije, bez vlastitog iskustva nasljeđivanja poduzeća iz prethodne generacije. Prema Europskoj uniji, pravo vrijeme kada je potrebno početi razmišljati o toj problematici je 55 godina i to je zapravo ta jedna granica koju smo mi definirali kad smo provodili prije par godina istraživanje na ovu temu. To naravno ne znači da se ljudi u tim godinama trebaju početi povlačiti iz biznisa, ali budući da se radi o jednom dugotrajnom procesu u kojem je uistinu potrebno uvažiti i specifičnosti poduzeća i djelatnosti u kojoj poduzeće posluje i obitelji i, znači, tog okruženja općenito, jednostavno potrebno ostaviti, predvidjeti vrijeme. Uključivanje članova obitelji u upravljanje poduzećem, bez obzira na uključivanje u vlasništvo, predstavlja izazov. Važno je stoga da iduća generacija upravljanje poduzećem preuzme dobrovoljno, te da uz pomoć znanja, osobnosti i stručnosti gradi ugled nove generacije u obiteljskom poduzeću među zaposlenicima, kupcima i dobavljačima.